dobrodošli na ovo otvorenje pop-up bara. Probat ćemo ga oživotvoriti ovdje u ovom predivnom prostoru. Jednu bocu Hennessy XO smo utopili u čokoladu od 70% kakao. Gdje mislimo da čokolada i konjak su uvijek išli dobro, uvijek su se dobro družili, pa vjerujem da će se to tako i nastaviti. Izuzetno mi drago što ste došli i uživajte. Živjeli!